Postoji sadaka za koju ne moraš ništa materijalno izdvajati, a veoma je vrijedna. Ta sadaka je u osmijehu. Osmijeh kolegi na poslu. Osmijeh sa onim s kim studiraš. Osmijeh sa onima s kim živiš. Jedan od mlađih ashaba, nakon što je primio islam, je kazao: nije me poslanik alejhiselam ni jednom vidio, a da mi se nije osmijehnuo. Sam poslanik alejhiselam nas savjetuje: vi nećete ljude osvojiti svojim imecima, nego ćete ih osvojiti svojim ponašanjem i ozarenim licima.